otišao je putem. Gdje je moj tata otišao putem, a gdje je taj put? Vodi do posla. A gdje je posao u velikoj zgradi? A gdje je ta zgrada? U gradu bučnom. A gdje je taj grad? Pun je ljudi. A gdje su ti ljudi? Svi idu kući. A gdje je kuća? Tamo gdje smo mi. A gdje je tata? Tu je pored tebe. U krilo te uzeo i u krevet ponio.